5 fem. Zemlje i jezici Lene og språk John je iz Londona John er fra London London je u Velikoj Britaniji London ligger i Storbritannien On govori engleski. Han taler engelsk. Maria je iz Madrida. Maria er fra Madrid. Madrid je u Španjolskoj. Madrid ligger i Spanien. Ona govori Španjolski. Hun taler spansk. Peter i Marta su iz Berlina. Peter i Marta er fra Berlin. Berlin je u Njemačkoj. Berlin ligger i Tyskland. Govorite li oboje Njemački? Taler i London je glavni grad. London er en hovedstad. Madrid i Berlin su također glavni gradovi. Madrid og Berlin er også hovedsteder. Glavni gradovi su veliki i bučni. Hovedstederne er store og støjne. Francuska je u Europi. Frankrig ligger i Europa. Afrika. Egypten ligger i Afrika. Japan je u Japan ligger i Asien. Kanada je u Kanada ligger i Nordamerika. Panama je v Srednjoj Americi. Panama ligger v Mellem Ameriki. Brazil je v Južnoj Americi. Brazil je v Južni Ameriki.